Draga braćo i sestre, još smo u tajstvu božićnjem i ovo vrijeme, božićno vrijeme traje do sutrašnjeg blagdana krštenja gospodnjeg. Današnji blagdan tri kralja ili bogojavljenja, kako rekoh, jedan je od starijih blagdana u crkvi. Znamo da Isus došavši na ovaj svijet došao za sve ljude. S razlogom je rođen u štalici. Šta štalica simbolizira? Jednostavnost, priprostost. Prvi koji su mu došli se pokloniti bili su pastiri. Zamislite da je se Isus rodio u tada nekom luksuznom kraljevskom rodilištu ili u kraljevskom dvorcu. Ne bi bilo mjesta za ove priproste, jednostavne ljude. Ne bi to dopustili okolo osiguranje koje čuva kralja i ministra. Toj palati ne bi bilo pristupa. I zato Isus dolazi sav malen, jednostavan, najprije maleni i priprosti k njemu. Ali nije došao samo radi jednostavnih i malih. Došao je za sve. O tome nam govori i današnje evanđelje, gdje kaže tradicija, tri kralja se došla s istoka pokloniti Isusu. To nisu bila tri kralja, nego tri mudraca, zvjezdoznanca, tri čovjeka koji su promatrali pojave, iščitavali povijest. I svega toga su spojili da je se ispunilo vrijeme dolaska i rođenja Mesijinog u ovom svijetu. Oni su bili ljudi povlaštenog položaja. Nisu, braćo i sestre, libili se prevaliti toliki put i upoznati Isusa. Do Isusa ih je dovela zvijezda, svjetlo. Braćo i sestre, mi sebi danas postavljamo pitanje. Idemo svi kroz život. Koje je svjetlo? Koji je princip? Koja je ideja koja mene vodi ovim životom? Samo su dvije stvari. Idoli ili ideali. Što je idol? Politika ti može biti razni sistemi, političke vođe. Materijalno mi može biti idol. To gubi se duša. Sve dajem samo da ostvarim svoj status, ime, položaj, novac. Može mi biti neki hobi, sport ti može biti idol. Kad u ime sporta zapostavlja ili lova, ribolova, planinarenja, zapostavljam nedjeljnu misu. Ma nisi ti samo zapostavio nedjeljnu misu, nego zapostavio ženu, zapostavio si svoje dijete. Eto ti tvoga idola. Sačekate tvoj idol jednoga dana. Ja često puta kažem u životu, kad si mlad, čini se sve lijepo. Lijepo je biti svijet i grešan, Bože mi prosti. Lijepo i lako. I misliš, sve to ima smisla. I mi griješimo riječima, mislima, djelima, propustom, jako puno propustom. I sve to idu dani. To je kao kad u more bacamo smeće. I ono uvijek lijepo i plavo, tako i život. A onda jednoga dana digne se oluja i na onoj prekrasnoj plaži tvoga i moga života samo more izbacilo smeće. Život izbacio smeće. To čine idoli kad ih nasjedim. A ideali, koji je naš ideal? Bog. I s njime sve vrednote, ljubav, vjernost, prijateljstvo, vrlina i tako dalje. Evo, slijedim li ja u ovom životu idole ili ideale? Braćo i sestre, ja sam u godinama koje se ne sramim reći, Bogu sam zahvalan što imam 54 godine. To su onako dosta jake godine. Nisi puno ostario da si snužden i da mjeriš tlak i temperaturu, da brojiš tablete. Nisi ni premlad da si naivan. Bože moj, ne bi volio više imati 18 godina. E što ja ne bi volio biti naš Don Branimir. Svaka čast njemu, on je meni drag.
ali ne bi volio imati 27 godina. Bože moj, jesam bio naivan. Ali sve je to život. Zašto ti ovo pričam? Ja sam upamtio godine borbenog ateizma. Godine kad se je propagirao ateizam, nevjera, kad se je ismijavalo. Ja sam te ljude imao u svom susjedstvu, u svom rodu, malo dalje. Tad su bili u srednjim godinama ko ja sada. Ponosni, niječući Boga, rugajući se crkvi, sakramentima, Gospi, svecima, vječnom životu. Ali ja sam, zašto spominjem te svoje godine, upamtio te ljude i ostarjele. Nisu više bili tako borbeni i tako sigurni u svoje bezboštvo. Neki su se obratili, neki su se pokajali, kao što sad po medijima vidimo, a to nije lijepo da se ljudi po medijima prozivaju, ispovjedio se taj i taj, pozvao taj i taj svećenika, to je ružno. Ja neću spominjati imena, ja sam takve upoznao više puta. Ako se nisu obratili, jesu se bar ušutili. Nestalo je sjaja i sigurnosti u njihovim stavovima, srcu i pogledu života, braćo i sestre. A nama se opet danas nudi ateizam pod vidom liberalizma. Pa nije to lako reći, Bože pa, nema Boga. Samo ti kaže nema Boga. Otvorit će ti se mnoga druga vrata jada, čemera, otuđenosti i propasti. Mi kažemo, zatvaraju se crkve u Europi, to ponavlja milion ti put od kad sam u katedrali. Jesu, a je li taj narod postao napredniji, jadniji, tužniji, da već sociolozi mogu ubrojiti godine dokad će kojeg naroda biti. Kad će Nizozemac postati manjina u svojoj zemlji, kad će Njemac postati manjina, kad će Francuz postati manjina, pa eto ti tvog ateizma, jer odabrat ateizam ti biraš i nemoral. Kad ti kažeš ne Bogu, nema tu morala, onda je sve dopušteno, sve je dopušteno. I život ima samo jedan zakon tada, use, nase i ostalo, onda si kao krme, i ti i ja. Ja ću samo spomenuti gdje je sve počelo u današnjoj Europi. Prije 300 godina javio se je prosvjetiteljizam, prosvjetiteljstvo. Ono je donijelo na ovom školstvu nekakve, ne možemo nijeka, kulturni napredak, ali su bili ateistički orijentirani. Bezboštvo se sirilo iz Francuske, cijelom Europom, od njih su se izrodili materialistički pogled na svijet, pa iz ovog materialističkog, komunistički, nihilistički i tako dalje. Jedan od njih je bio Voltaire, prosvjetitelj, koji je otrovao tisuće duša svojim bezbožnim pisanjem. I kad je umrao, pozvao svećenika koji je moderni danas, pozvao svećenika na smrtni čas, raskajao se i molio oprost. I došao svećenik, ali po nesreći on prizdravio i poživio, čim je osjetio snagu života, opet nastavio lajat. Pa kad je za prave umirao, opet tražio svećenika, a oni oko njega, oko postelje koje je otrovao svojim bezboštvom, nisu ovaj put pustili svećenika. Kaže njegova njegovateljica, nema šanse da bi više bila uz takvog bolesnika. Da je sam đavao umirao, lakše bi umro od Voltera. Braćo i sestre, birajmo. Pred nama je izbor, Božić je došao, proslavili smo ga. Isus ne želi biti Božićna jelka u našoj kući i lijepo dekorirani stol. On želi biti naš život, pa biraj idole ili ideale. Rješenje jednog i drugog znamo.